lanana torta sastojci za korice 12 belanaca 12 kašika šećera 3 kesice pudinga od vanile za fil 12 šumanaca 1 lemleka 200 g šećera 2 kesice pudinga od vanile 250 g margarina 100 g šećera u prahu 4 banane 1 konzerva komadića ananasa za dekoraciju 200 g šlaga po potrebi mleko ili kisela voda priprema umutiti 4 belanceta sa 4 kašike šećera, učvrstšne. Dodati jedan puding od vanile i špatulom sjediniti. Sipati u pleh obložen papirom za pečenje. Peći u zagrejanoj rerni na 200 stepeni oko 20 minuta, zavisno od rerne. Tako napraviti još dve kore. Žumanca razmutiti sa jedan dol mleka i pudingom. Preostalo mleko i šeće staviti u šerpu da provri, pa dodati razmućenu masu. Kuvati uz neprestano mešanje dok se ne zgusne. Prekriti, da se ne stvori korica, i ostaviti da se ohladi. Umutiti margarin i šećer u prahu, dodati ohlađen fil, pa sjediniti mikserom. Banane iseći na kolutove. Filovati koru, poređati banane i ananas na izmenično, zatim opet fil, kora, tako ponoviti još jednom. Zadnju koru premazati samo filom i oko torte. Ostaviti u frižajder da se dobro stegne. Pa ukrasiti umučenim šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.